U mjesecu kada se obilježavaju godišnjice masovnih stradanja Bošnjaka širom Bosne i Hercegovine, Centar za kulturu Lukovac je organizovao javnu tribinu pod nazivom Mi svjedoci. Tokom tribine su o svojim borbama za goli život govorili Hasan Hasanović, kojim su na putu spasa ubijena dva brata, zatim Nermin Mujkanović, kojim su streljana dva maloljetna brata i otac. Ja sam kao dijete, znači u školskoj klupi u drugom razredu dočekao, znači onaj početak agresije i genocida u Srebrenici. Kao dijete sam, znači već na samom početku imao priliku da vidim strahote, znači svega onog što slijedi. Sa 11 godina sam već, znači onaj bio u julu 95. godine kao dijete, došao sa majkom u memorijalni centar. Tu sam bio 3 dana, bukvalno što se kaže, u logoru, vidio sam svega, svašta, vidio sam kako su naši pokušali i samoubistva, vješanje, onaj, zbog onog što su proživjeli prethodnih dana. Moja dva maloljetna brata su otišli preko šume sa mojim ocem. Sve trojica su zarobljeni, odvedeni su, znači, u nekakve logore, izvedeni pred streljačke strojeve i streljani. Posle toga, znači, prelazimo ovamo na slobodnu teritoriju tadašnje Republike Bosne i Hercegovine, znači i dalje sa majkom, evo danas sam odrastao čovjek i što je svjestan svega onog što smo preživjeli i trudim se da moja djeca i moj život budu usmjereni ka tome i da se nikad nikom to ne ponovi. Naša bolna prošlost, što se kaže, treba da nam svakako bude pouka, ali treba da nam bude i motivacija da onaj svojim radom, obrazovanjem, trudom ne dozvolimo da se to više nikad ponovi nigdje. Jer onaj, mi ako to zaboravimo, svakako ovi što, koji su to već jednom počinili su spremni da to ponovo učine i ponove. Tako da onaj, što se tiče, znači samo moramo mnogo učiti, čitati, podsjećati se i planirati, znači da dalje naša budućnost mora biti ono što se kaže mnogo jasnija, čistija, svjetlija od onog što smo preživjeli u prošlosti. Smatram da je moj zadatak, odnosno zadatak svi preživjeli, da podsjećamo na ono što nam se desilo. Obično nam ljudi kažu da trebamo to zaboraviti, prijeći preko toga i ići dalje. Međutim, stara izreka postoji, ko ne poznaje svoju historiju, on neće imati ni napretka. Bojim se da smo mi počeli zaboravljati i mislim da treba što snažnije ljude podsjećati na zlo kroz koje smo prošli. Evo, upravo na današnji dan je zvanično i ozvaničena opsada našeg glavnog grada Sarajeva, grad koji je bio najduže u opsadi u historiji ratovanja. Tako da mi moramo podsjećati onaj svoje stanovništvo, pogotovo one mlađe naraštaje, obzirom da u historiji, u školskim udžbenicima ne piše skoro ništa o proteklom ratu. Najveći razlog pisanja moje knjige jeste negiranje genocida, jer to je četvrta faza, odnosno posljednja faza, ako uspiju u njoj, znači genocid se nije ni desio izravno, na neki način stavili bi istu ravan nas žrtve i sebe kao zločince. Mislim da ne smijemo to dozvoliti ni u kom slučaju, obzirom da su uspjeli u svemu onome što su do sada radili, znači planirali, izvršili genocid, prikrivali, u negiranju ne smijemo dozvoliti nikako da uspiju. Mislim da naši mlađi naraštaji moraju biti naučeni i što mene zaista boli jeste to da naši mladi, zaista mi ne trebamo plakati, trebamo se veseliti, ali naši mladi daleko i više bude na proslavi jednog uspjeha nekog naših pjevača nego recimo na dženazi u Potečarima, što je jako žalosno. Na ovoj tribini govorila je i Hasiba Saračević, koja je kroz rad pri civilnoj zaštiti spoznala najteže životne trenutke prikupljajući dijelove tijela žrtava agresije. Obzirom da je mjesec juli, mjesec neke težine, kulminacije koja se drži tokom godine, evo nedavno i Prijedora i Srebrenice i nedavno smo imali u Lukavcu obilježavanje, sva ta
energija koju mi moramo crpiti da bismo zaštitili sebe, zaštitili svoju zemlju, borili se za nju, za svoju domovinu, mi koji smo preživjeli i oni zarad onih koji nisu i zarad onih koji se trebaju čuvati, a to je naša mladost koja treba da održi, ako Bog da, odnosno da zavoli prvo svoju zemlju koja je trenutno na krvi i borba se nastavlja, znači nikako ne prestaje, stalno su neke turbulencije u vremenu i ovo je naš minimalni doprinos da kažemo, osvajači obično ili zlostavljači, oni pišu historiju, a njima je drago ako se žrtve povlače. Ako se žrtve povlače i da osjećaju svoju nemoć, znači Bog dragi nam daje snagu, daje priliku i da govorimo dok imamo snage i prilike i vremena da govorimo ono što pamtimo. Smatramo to od izuzetnog značaja kako za nas, tako i za sve ostale koji čuju bar dio istine. Koliko da se priča, koliko slika, koliko piše, nikada se neće sve ispričati, ali naše je da učinimo ono što smo mi u mogućnosti. Potresna svjedočanstva iznijeta su lukavačkoj publici s ciljem očuvanja trajnog sjećanja na nedužne žrtve stradale u periodu 1992. 1995. godina.